Dobro večer, drage dame. Moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaxu. Hvala vam što ste na ovom kanalu i hvala na lijepom druženju u našem dvorištu. Rekla sam na početku dobro večer, drage dame, zato što je ovo video za dame koje se žele uključiti u Facebook grupu Svjesne žene. Inače je to naša grupa koja već neko vrijeme funkcionira i gdje imamo oko 3500 žena, odnosno 3500. I tu bi stvarno htjela i željela okupiti žene koje su svjesne svog potencijala, koje žele uspjeti u bilo čemu što rade i koje znaju da imaju i znanja, i vještine, i vrline, i neke lijepe druge karakteristike i da to žele i vole podijeliti s drugim ljudima, odnosno drugim uspješnim i svjesnim ženama. Zato vas pozivam, ako još niste se uključili u Facebook grupu Svjesne žene, da se uključite, jer tamo vam omogućavam sada kroz drugi mjesec da se predstavite uz naravno svoju fotografiju. I ako imate neki svoj privatni biznis, možete pozvati druge dame da vam se pridruže na društvenim mrežama, da posjete vašu web stranicu ili se jave na Instagram, na Facebook ili neki drugi kanal komunikacije kako bi se upoznali s onim što vi radite, a možete i napisati neke svoje poslovne priče o uspjehu, bit će mi drago jer to djeluje jako motivacijski na druge. Isto tako ako negdje radite, ako nemate vlastiti biznis, isto tako možete napisati nešto o svojoj karijeri, u čemu uživate, koji su vam hobije, jer ako imate neke zanimljive hobije, uvijek i to dođe kao dobra inspiracija drugima da se sjete što bi mogli raditi, jer mnogi ljudi ne znaju, nemaju ideju što bi mogli zanimljivo činiti sa svojim vremenom, posebno kad su previše posvećeni svemu osim sebi. Tako da ako još niste se uključili, ja ću staviti dolje informacije u opisu ovog videa, dakle grupa na Facebooku se zove Svjesne žene i dobrodošli ste i naravno kažem objavite, a ja ću odobriti u grupi tu objavu, sve vezano za vaš posao, za vaše uspjehe, za vaše podvige, sve što radite i s čime biste se željele pohvaliti. I naravno uvijek smo zajedno jači i lijepo je da podržavamo jedne druge. Evo, to je jedan mali moj doprinos da vas podržim i gdje god da se nalazite, bilo gdje tu kod nas u regiji ili negdje izvan naše regije, slobodno objavite jer evo ga, znate kako svijet je zapravo kao jedno malo selo, svi smo danas povezani i dobro je da jednim drugima možemo dati ovakvu podršku. Hvala vam puno i uživajte u grupi Svjesne žene. Pozdrav!